ratna pjesma o ljubavi. Hrbat ljetne šume, sadreni tvoj lik obrubljuje, koraljna kolajno sjete. Eter noćnih vijesti šumi, krvavim poljima uzbibane heljde, a zvonjelice, tu galjiv pletu vijenac, prhke nam nade, ali ustrajne. Na suncu sad gušterica raste, crni se pjesam zbora cvjetno mladih cvrčaka, crne se osjećajni labudovi i pjenom se more crni, koje bih samo s tobom mogao prevariti, koraljna.